prvo treba te dočiti stvari unazad 4 godine, što je se radilo nekamo, gdje su stvari i članovi odbora, kako primo predaju izvršiti. Ja sam prošao rekao put, lud bi ovo naslijedio, a ima i ljudi koji već naslijeđuju ovdje. Znaju ljudi, na kaj mislim. Znači ima i ljudi koji već naslijeđuju, a lud bi ovo naslijedio. Svud je čist račun duga ljubav. Prošle 4 godine, izvješće da se dane, da se zna. Ako se do tog izvješća ne mene dođe, ja poštivam čak i to, da me malo samo saš, poštivam i to, ali ćemo napijet ugovor kod advokata, odjedi ga, da tamo kaže ova i ova udruga, ti ti članovi kreću s nule i svi vi stari to potpište, a oni koji bude tražio one pare, dugove, reću, idite kod oni koji su vam dužni, toliko od mene i polako. Dobro, evo samo pojasnite na koje dugove misliš. Ne znam ja pričam, a ne, oprosti, oprosti, računa nema, kogod nema računa, ja ga smatram da nije u redu. Na koje račune misliš da nema? Pokažite ovo ljubi ljudima, jedan račun šta je se radilo, znači jedan račun, transparentni jedan račun šta je se radilo, nije se ovo transparentno. Od prvi... Pričamo, pričam, neću ništa. Nećemo priča, evo, od 1.8.2008. Svake godine smo podijeli završni obračun u financijsku agenciju i poreznu upravu. Upravo za indirektno oporezivanje došla 2 puta kontrolu, napravila zapisnik, nije naša priča. Sve ćemo to dostaviti i na uvid svaku dokumentaciju. Svaku dokumentaciju, svaki projekat, javni natječaj, zapisnik, sve ćemo dostaviti. Onoga koga interesira, slobodno stavite na papir šta vas interesira od 1.8.2008. godine. Svaki izvod, svaki račun, svaki natječaj do 31.12.2014. U 15. godini. To se mora dostaviti sljedećoj izbornoj ovim ljudima koji će raditi, bez toga oni ne mogu krenuti. Sve će im biti transparentno. Bravo, sve. Od A do Ž. Od A do Ž. Postoji godinu od prije 2008. Prije 2008. godine smo radili preko mjesne zajednice. Bila je mjesna zajednica, radilo se samo malo. Radilo se preko računa mjesne zajednice, poslalo se preko računa mjesne zajednice. I tada je se došlo na ideju, prevelik je to projekt da se izdvoji, znači mjesta zajednica osnovna udruga. I da udruga posebno ima svoj račun, ono što se tiče vode, radi se preko, od 1.8. preko udruge. A postoji računi svi do 1.8.2008. godine, staje se radilo preko mjesta zajednice, znači krenulo je se 96. godine. Kako ona naopako voda iće, tamo se priključilo, ovdje prolazi voda češće, nije dobio niko sada, tamo iđe priskače. To je ljud od 6.000 kubika vode. To je bila odluka prijašnje skupštine, ako je vi slobodno možete reći da to nije dobro, jel, slažem. Nije da sam tražio se priključio, ovdje nije se priključio tamo. To ima priključenu čeliru. Te cijevi su sve ugrađene od bazena do godnjih banjica. Ugradio je Maliće štapine, ima svaka broj, ima dokumentaciju, toga je napravljeno, može se u zemlji iskopati i vidjeti i broj i datum proizvodnje sve. Jedan pravac je otišao dole do privara, do sebe, sako je došao, znači, a drugi pravac je išao prema godnjih banjica. Ima još neko pitanje. Koje ste vi sljedeće radnje mislite izvoditi na vodovod? Mi smo prošle godine predali u fond zaštite okoliša i odobreno je bilo 250 tisuća maraka, natječaj je bio, tenderska dokumentacija bila, znači pravac prema Budimu, povratna cijev za Malo. Bila je odobrena sredstva poslovnih poplava, vlada je tu odluku poništila i sva sredstva uspjeli na poplavljenom području. Mislili smo stvar, to je bilo već. Mi smo aplicirali, dobili odobrenje, znači mi, ali vlada je tog poplave nije financirala tu. I to će biti iduća, sigurno, naš zahtjev prema, ja smatram da je realno ponoviti taj zahtjev isti prema fondu zaštite okoliša pa ćemo biti. Je li glavni onaj bazen gdje na gradnju gdje zastavljeno? Nije, glavni je onaj kod ušlo. To je prvi bazen. Nije jasno, gdje je cijeli postavljane, recimo dole po Mamići, nije bitno.
A da, recimo onaj koji je bližnji bazi, koji je bio pod Rifo Stepanije, koji su to me... Evo znaš, neka roka, ne, evo, evo ovdje, znači preko tih cijevi smo obskrbili cijelo Prijepolje i donju zonu. I stvorili prostor, molim. E to je lotka bila, sad je li dobra, nije, možemo gore, ne možemo. Ovo ja samo ono, može biti. Da vi meni samo jasni voda, pa je financije zrošla, je to potka jer se radi voda, a da čeri, da je tako to mi jasite. Za šta je potre? Ja to otvila je pol miliona, vi ste nekada, prišta, bazen, bomba, ušlo ti na ovu, ono, samo dok ja ti kako ne znamo da bi glavara, nije bi ja mogu reći da, da postoje mi kao udruga smo financirali Bušu. Kako je razli da bi Bukla je naš ostao? Bila je to istražna Bušotina, ljudi su prijedili iz Zagreba, znači izvršili su istražni, bili su ljudi iz Zagreba, Varaždina, Sarajeva, Rijeke. Pa ima voda, koji su prijedili, sam došli sa mnom, koji su prijedili istražne Bušotine, nismo je nije odreživa. Ali to kao im naš, ste tu vodu, sve su nam treba nadmru izi. Gdje smo našli vodu? Gdje smo počeli? Pa nije, to je, ja, kako, pazi, određene su četiri istražne Bušotine i vušćemo sve četiri da se pokaže gdje je najbolja voda i najveća kočina. I došlo se da je naš med. I tu smo već dvije Bušotine. Pa nema dovoljno vode na šta se bade, izbravilo skoro tisku djepa. Molim. Pa nema dovoljno vode šta se bade. To su poteća napravili, nije to. Ej, znači, financijsko izvješće, od kad vodimo od radi. Kada će to biti? Kada će to biti? Kada će to biti? To ne bude vaš, ko zna koji put? Treba vati. Čekaj, čekaj sad. Točka 3 je financijsko izvješće 2015. Ja ću pročitati to na znači. On 2015. Ne, ne, možda ja... Ne mogu ja sad, prošle godine je bilo 14, 13, 12, 15, 16, 14, 14. A sve, a sve na uvi se može biti buduće, budući izvješće. Upravni odbor, predsjednik, tajnik, imaju financijsku dokumentaciju, nek naprave slobodno uvijek. Zašto sad, samo oni mogu biti, zašto ne može biti sad? Pa može, evo, ne može... Pa nije ono, gdje je ovo vodovod, Kočerin, jel? Pa nije. A ljudi sve zanima. Čekaj, ko bi trebao vidjeti po tebi financijsku? Pa ne znam, ima ljudi, evo, kod nas gori, ti sam to drzo ljudi, ne vrije, sad, e, vidio ovo, sad recimo, ne vrije niko nimen. A ne vrije niko, da... Sad, sad pomenem šta je vodovod, ma kako vodovod? Niko živ ne vrije. Pa živ, ja... Zašto ne vrije? Zašto ne vrije? Pa koliko je ljudi napravljeno gore kod nas kuću? Evo, evo, čovjek ovdje, još četiri nije napravljeno. Poći mi vjerovat. Ti mali, ne se vjerovat, ne se vjerovat. Poći mi vjerovat. Čekaj, mi taj vodi vodi. Ajde, ostane oči te financijne dokumentacije. Ja govorim, večera ćemo praviti izvješće na 2014. Znači, budući, ko budu izabrani, imat će nas na vlasti tu financijsku dokumentaciju i kome god oni hoće, na koni su ovlašteni, ne mogu ja reći komu će dati. Znači, oni će biti ovlašteni i komu će dati.